Poštovani potpredsjedniče, ja ne mogu vjerovati da je meni netko pričao da ću ja ovdje sjediti i slušati ovakve nebuloze, pa ja ne bi nikad ovdje došao, vjerujte. Ja ću ovdje živčano oboliti od nekih stvari. Ja u ratu nisam stradao, gdje sam prošao od Vukovara do Dubrovnika. Nema šta nisam vidio, nema šta nisam radio. Ali ovakve stvari što ovdje slušam, pa ja se osjećam tako jadan, bijedan, malen, nesposoban, neškolovan, neuk. I da ne znam šta, pored takve veličine jedne svjetlosti, časti, ljepote Mesićeve, mogao bi ići na izbor za mis. Ja ne znam da li govorim o istoj osobi. Pa to je mister, da. Taj čovjek, pa on meni djeluje kao neka nasljednica Tita. I poslije Tita, Tito, bila ona parola, koliko se sjećam, kad je onaj, kad su mu nogu ocekli. Iđe tako on istim putevima koji njegov Tito. Ide preko nesvrstani, skuplja on te tamo koje niko nije htio ili su oni narasli od tada otkad je niko nije htio i pogađa neke poslove. Pa ako on je toliko poduzetan, on za nešta ili za nekog radi, ali za hrvatske interese ne radi, jer ni ovdje nije radio za njih, barem ne za jedan dio Hrvatske. Jedne opljuvavao, drugima je davo. Nego ajmo mi lijepo čovjek otvori neku firmu, preduzeće, nek se registrira, nek plaća PDV, pa nek radi i za sebe, pa bit će i nama kroz PDV. Hvala vam lijepa, ušla minuta. Kažete da se, slušajući šta se ovdje u Saboru govori, osjećate jadno, bijedno i mali. Ja mislim da je vaš osjećaj potpuno opravdan. Kažete da ste znali šta ćete ovdje čuti, da nikad ne bi došli u Sabor. E, to bi bilo najbolje.